Lektira voda. Prepričavam roman Voda. Moj kratak sadržaj stane u nekih 10 minuta. A na kraju svega je zaključak s idejom. Pozdrav svima, ja sam Filip, kralj Lektira. Dobrodošli na Lektire.hr. Obrađujem sadržaj Lektire Voda, koju je napisao Vladimir Nazor. Ovo je emotivna i napeta pripovjetka u kojoj autor govori o osjećaju izgubljenosti i bespomoćnosti u suočavanju s prirodnim katastrofama. Također istražuje unutarnje sukobe i odnose među članovima obitelji. Radnja se odvija krajem 19. stoljeća u Velom selu na otoku Braču, a tema dijela je problem mještana sa sušom, žeđi i olujom. Pripovjetka ima i autobiografske elemente, pa lik Vlado predstavlja samog pisca Vladimira Nazora. E sad, djelo je napisano tako da će vjerojatno odbiti mnoge, ali je sama priča jako zanimljiva, pa sam ja tu da vam ju prepričam i da shvatite što se zapravo događa. A kasnije obavezno idite pročitati. Ideju možete naći u zaključku na kraju kratkog sadržaja. A sad se bacamo na kratak sadržaj. Ali prije svega toga obavezno subscribe i like za više ovakvih videa. Ajmo, kratak sadržaj. U Velom selu na otoku Braču već 3 mjeseca nije pala kiša. Dani su dugi i sunčani, a vrućina otežava disanje. Suša je strašno duga i žestoka. Ali ljudi na otoku se ne žale previše, većinom su zabrinuti zbog svojih vinograda i maslinika. Iako su mlade loze i masline već osušene, starije biljke se još uvijek odupiru. Proizvodnja vina i ulja bit će manja, ali ako uskoro padne kiša, kvaliteta vina bi mogla biti bolja. Ljudi u selu također trpe, ali ne očajavaju. Lokve su presušile, a kućne cisterne su prazne. Sve peru morskom vodom, a vodu za piće i kuhanje kupuju u gradovima na obali. Žene po cijele dane nose vodu iz daleka. Životinje, posebno ovce i mazge, najviše pate zbog žeđi i nedostatka mlijeka. Jedna koza je uginula, što je uzbunilo selo. Stariji ljudi odlaze u grad tražiti pomoć od vlasti da unajme brodove za dovoz vode, ali bunar lađe su teško dostupne, a vlasti im govore da će tek za par dana mornarica iz Pule poslati brod s vodom. U tom periodu Vladin otac je vrlo zabrinut. Vlado je skraćeno od Vladimir, to je taj autobiografski dio u ovom dijelu. Približava se rujan, boji se za vinograd i da neće moći poslati Vladu na školovanje. Međutim, tetka pristaje primiti ga u stan i hraniti ga, pa mu majka počinje šiti novi veš. Otac je sve šutljiviji kako suša postaje sve jača. Zabrinut je zbog situacije u selu. Ispriča da se nešto slično dogodilo kada je on bio dječak, što je dovelo do nemira u selu. Ljudi su postali nasilni i otimali vodu i vino, a selo se teško kasnije oporavljalo od tih događaja. Majka je zamišljena, ali puna nade da će brod s vodom stići na vrijeme. Tog dana stiže vijest s kopna da će brod s vodom sutra doći u luku, što donosi nadu. Sljedećeg dana sunce je već visoko na nebu kad prve žene iz Velog sela krenu prema moru. Nose prazna vjedra na glavama, a djeca ih prate s praznim posudama. Svi nagrnu na obalu posložiti posude uz rub. Grabe more i sipaju ga u vedra i kotlove, peru, čiste i stružu. Svako je mjesto zauzeto, a vika i guranje su neizbježni. Svi se tiskaju prema rubu obale, pa čak i otimaju jedni drugima posude. Čuje se zvižduk broda i svi se okreću prema uvali u nadi da će vidjeti lađu. Čini se kao da se cijelo selo preselilo prema moru. Svaki dolazak na obalu prati uzbuđeno pitanje jel došla lađa. Neko nekad povikne, eno lađe, ali to ne bude dim lađe, već isparine s mora, što znači da će dan biti još topliji. Onda dođu koze, ovce i mazge koje uzrujeno bleje i njište. Počnu se gurati oko posuda, piju more i izazivaju kaos među ljudima. Nastaje zbrka s vikanjem i gonjenjem životinja. Neke su mazge pijane od mora, dok žene vuku koze i ovce konopom. Kada životinje napuste obalu, svi se sklanjaju u hlad jer je sunce već visoko i jako je vruće. U uličici pred Vladinom kućom, gdje je bilo najviše hlada, okupljaju se stariji ljudi, sjede u zid i na pločniku bunara. Bunar je prazan, a vrata stana su širom otvorena da otac može razgovarati s ljudima i štititi obitelj od nevolje. Otac pokušava utješiti seljane, govori im o brodovima koji prevoze vodu i kako će kiša uskoro pasti. Seljani mu pokušavaju vjerovati, ali se boje. Otac pokušava održati nadu, ali među njima stoji i prorok profeta, bivši crkveni službenik koji govori o božjim kaznama što mještane samo dodatno uzrujava. A i on se isto našao prdat. Pametnjaković. Na kraju, otac nastavlja s njima razgovarati i pokušava ih razveseliti. Seljani se smiruju i vjeruju da će uskoro doći pomoć. 10 žena okuplja se pred niskim prozorom sobice u kojoj su spavale Vladine sestre. Žene mole za vodu, a njegove sestre su bljede i prestrašene. Stoje na prozoru i drhte. Vladina starija sestra nesigurno odluči pomoći, pa donese ibrih s vodom i pažljivo dolijeva vodu u malu čašu, da ne bi prolila ni kap i daje djeci. Sestra potrči donijeti još vode, a otac kad vidi koliko je žene i djeca žedno, odluči pomoći svima. Govori majci da je najbolje pomoći svima, jer će se svi lakše nositi s nevoljom ako dijele ono što imaju. Vlado je otac naučio da mora biti solidaran. Kad mu majka ponudi vodu da popije, Vlado odlučno odbije jer želi da se da nekome kome je potrebnije. Odlazi na obalu, pronaći prijatelje. Umjesto prijatelja pronalazi skupinu dječaka okupljenih oko Košće. Košća je stariji dječak, poznat po tome što vara u igri s novčićima i zna svaki kutak u luci. Vodi dječake do jedne prazne kuće i spušta se u bunar da bi pronašao jegulju koju je sakrio prošlog Uskrsa. Kada se pojavi s velikom jeguljom, svi su oduševljeni. Odmah zapale vatru da bi ju ispekli.
Riba je bila masna i slana, pa su djeca sad dodatno žedna. Predlaže da odu u praznu kuću u konšiljera, jer tamo navodno ima vode u bunaru. Ostalim dečkima je neugodno, ali su toliko žedni da odlaze za njim. Pred konšiljerovim dvorištem je gužva. Žene su se okupile oko bljede djevojke Livije, koja leži na zemlji. Iako se trude da ju dignu, djevojka je ukočena i teška kao željezo. Žene joj pokušavaju pomoći, a kada Livija započne s dramatičnim pričama o krvi i strahu, žene brzo traže vodu da joj daju. U tom trenutku stiže Košće i govori da zna gdje se nalazi voda, u kući konšiljera. Žene ga mole da ih odmah povede, ali konšiljerov čuvar Navdar prijeti da će pucati ako se ne maknu. Navdar puca u zrak da zatraši masu, ali žene ne popuštaju, pa se ubrzo stvara velika gužva. Ljudi počinju bacati kamenje i pokušavaju provaliti vrata. Vladin otac uspjeva smiriti gomilu i govori da će voda biti dostupna ako se svi samo smire. Navdar pristaje pustiti trojicu najstarijih da provjere jel ima vode. Kad se vrate i kažu da nema ništa, žene se naljute i postanu još više frustrirane. I evo nas na pola puta, vrijeme je za vodu. Oni nemaju, ali ja imam. Dok ja pijem vodu, vi nabacite jedan like i subscribe, jer ako vam ja neću prepričavati lektire, tko će? Pauza gotova, ajmo dalje. Dok je atmosfera sve napetija, začuje se krik s druge strane obale. Netko javlja da se dimi brod na Kargaduru. Ova vijest izaziva paniku, jer sad svi žure na drugu stranu obale. Nadaju se da će brod donijeti spas i pomoć. Ljudi trče prema obali, životinje su vezane, a žene se guraju posudama. Strpljenje je na izmaku. Čekanje im se čini dužim nego što zaista je. Čuje se dug zvižduk i lađa se konačno pojavljuje. Uzbuđenje ubrzo splasne kad vide da je brod manje nego što su očekivali. Mornari pokušavaju odbiti masu, ali žene uporno navaljuju po vodu. Kapetan objašnjava da će se voda izlijevati kroz cijev, ali mještani ne žele čekati. Žele vodu odmah. Kapetan je sve više frustriran i počinje ih vrijeđati, što samo povećava bijes gomile. Istupa Vladin otac i razgovara sa kapetanom. Prenosi stanovnicima dogovoreno da će voda biti podijeljena preko cijevi u prazan bunar na glavi, a lađa će otići. Seljani su razumjeli, složili se s tim, a lađa se primakla obali, spremna za prebacivanje vode. Uskoro se pred Vladinom kućom nađu dvije duge platnene cijevi, nalikuju na mrtve zmije kroz koje će poteći voda. Seljani su sad svi mirni i tihi. Pomažu mornarima da posao završe što brže, jer sunce već zalazi i čini se kao da će oluja. Žene i djeca čučaju s cijevi, gledaju s uzbuđenjem kako voda ulazi u njih. Osjećaju svježinu i hladnoću vode, kao da mogu čuti njen ritam, kao srce koje kuca. Dok kroz cijevi prolazi voda, ljudi ih dodiruju, mirišu i piju iz njih. Imaju rupice, pa se voda na mjestima prosipa na zemlju. Ubrzo se seljani počnu boriti i svađati oko mlazova. Neki koriste alate da buše dodatne rupe da bi voda brže izlazila, ali to samo povećava nered i smanjuje pritisak u cijevima. Kad mornari vide što se događa, odmah obavijeste kapetana. On, ljut i frustriran, odluči otići i prijaviti štetu vlastima. Obećaje da im više neće pomagati. Otac pokušava smiriti situaciju, ali kapetan je odlučan i brod se počne polako udaljavati od obale. Seljani šute. Osjećaju krivnju zbog toga što su to napravili. Kada je brod nestao, pojavio se čamac u kojem su Golijat i Sibe dolazili s kamenoloma. Mašu i viču da se u selu dogodila nesreća, da se sprema oluja. Svi uzrujano jure prema selu, nadaju se da će ih oluja zaobići. Ali tamni oblaci su već na horizontu i vjetar je počeo puhati. Seljani se nadaju da će oluja donijeti kišu i spasiti njihove usjeve i životinje. Vladina obitelj je već u kući dok se vrijeme pogoršava. Otac koji je bio nervozan i zabrinut zbog suše, sada je opušteniji kad vidi da je barometar stabiliziran i predviđa kišu. Otac i majka su sretni zbog dolaska kiše, napokon će im usjevi biti spašeni. Kad se kiša počne slijevati s krovova i stropova kuće, obitelj osjeti olakšanje. Ali ubrzo, kiša postaje sve intenzivnija. Otac je sretan zbog kiše, dok je majka zabrinuta zbog mogućih poplava i štete. Unutar kuće, atmosfera je napeta. Svi su zabrinuti zbog zvukova i osjećaju tiskobu. A mačak Moro paničari na buku i nemir. Kiša se pojačava i stvara dodatni osjećaj straha. Nakon što se kiša smiri, majka odlazi u svoju sobu i osjeća duboku žalost. Sestre pokušavaju smiriti mačka, dok otac sjedi za stolom izgubljen u mislima. Otac traži fenjer, a obitelj se priprema za odlazak u stranu, vinograd, idu provjeriti štetu uzrokovanu kišom. Put je preplavljen blatom i kamenjem, a kada stignu do vinograda imaju što vidjeti. Voda nosi iščupane voćke i loze, a vinograd je potpuno uništen. Loze su gotovo gole, prekrivene smećem. Otac je očajan zbog propasti vinograda, a obitelj se vraća kući u tišini. Majka je već u krevetu, a sestra su otišla u svoju sobu. Otac sjedi pokraj stola, umoran i zamišljen. Njegovo lice, koje ranije bilo vedro i sigurno, sada odražava duboku žalost i iscrpljenost, što uznemiri Vladu koji ga promatra iz mraka. Vlado osjeća duboku potrebu da se približi ocu, ali ga je sram i strah, pa ga to sprječava. Gleda oca kako sjedi, osjeća njegovu tugu koja mu se skuplja u srcu. Kada mu oči zasuze, Vlado osjeća potrebu da se pokrene. Skoči do oca i klekne pored njega i obuhvati mu koljena. Plače. Otac je dirnut i počne mu milovati kosu. Vlado nudi ocu da ne ide na školovanje, da ostane i pomogne mu. Otac, sad malo nasmiješen i vedri, ipak odbija njegovu ponudu. Govori mu da će i dalje morati otići kod tetke na školovanje, jer ne želi da postane poput Košće. Zaključak.
Evo, stigli smo do kraja. Napeta i uzbudljiva priča o preživljavanju. Definitivno niste to očekivali. Djelo je napisano u vremenu kada su prirodne katastrofe imale značajan utjecaj na svakodnevni život, pa pruža uvid u način na koji se ljudi nose s patnjom. Simbolika u romanu igra ključnu ulogu u izražavanju dubokih tema. Voda simbolizira ne samo prirodnu katastrofu, nego i emocionalnu preplavljenost i osjećaj izgubljenosti. Vinograd predstavlja obiteljski trud i nadu, a njegovo uništenje donosi osjećaj frustracije i gubitka. Krov koji prokišnjava i neprekidna kiša simboliziraju prijetnju i nesigurnost kao i emocionalne borbe koje likovi prolaze. I sada napokon ideja je ta da priroda zna biti okrutna i da se u nevoljama trebamo držati zajedno. Obavezno lajkajte, subscribeajte se i podijelite video s friendovima jer... Do sljedećeg čitanja, pozdrav od Kralja lektira.